u iščitavanju dokumenata, autentičnih dokumenata, publicistike, svih mogućih izvora povijesnih do kojih smo mogli doći, pokazuju da ono što je Stipe Mesić govorio 92. godine u velikom postotku točno. Na što konkretno mislite? Prije svega, Jasenovac od 41. do 45. godine bio je radni logor. U njemu nije bilo masovnih ubojstava. Dakle, točno je ono što on kaže da su bila razdoblja po 15 dana, po mjesec dana, da nitko nije umro, niti bi bio ubijen. On spominje ovdje na jednom mjestu da su to potvrdili i pošteni logoraši i spominje Šimu. Riječ je o Šimi Klajiću, jednom od ljudi koji su doista bili, kratko u Jasenovcu, ali najveći dio u Staroj Gradiški. Sa Šimom Klajićem sam i ja razgovarao 2007. godine. I isto to mi je ispričao. Što? Dakle, to je bio logor u koji su dolazili kažnjenici, većinom, najvećim dijelom kažnjenici, za djela protiv države. Između ostalog, Šimo Klajić. On je postavio minu pod prugu sa svojim prijateljima. Zamislite da sada, u miru, netko postavi minu danas na prugu, danas kod Dugog Sela, recimo, ili kod Slavonskog Broda. Kako bi bio kažnjen? Terorist. Kao terorist. Šimo Klajić mi je rekao, bio sam sretan što ta mina nije eksplodirala, jer su je nespretno postavili. Dakle, u tom vlaku koji je naišao, mogla je biti neka majka sa djetetom koja ga vodi u Slavonski Brod u bolnicu. Nije eksplodirala i on je dobio 2 godine, recimo, kazne izolacije u logoru u Jasenovcu. I ta strašna vlast koju svi osuđuju nije ga kaznila drukčije nego sa 2 godine. Evo, on je recimo prošao relativno ovoga dobro. Neki su prošli puno gore, bilo je slučajeva da su se, znači, za protudržavna djelovanja, posebice ako bi se izazvala nekakva, znači, ako je pruga dignuta u zrak, ako je neko stradao, onda su kazne naravno bile oštrije. Često su prijeki sudovi dosuđivali odmah srijeljanja ili vješanja, ali uvijek na temelju nekih događaja kao reakciju. Dakle, Mesić govori da mu je pošteni logoraši da su mu govorili te stvari.